Više o svemu ćemo sa mojim sljedećim gostom. To je gospodin Marin Strmota, profesor, demograf. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, gospodine Strmota, zajedno smo slušali ovaj razgovor s gospođom i ovu izjavu premijera. Kaže, taj trend je splasnuo. Doduše, jučer je rekao da to nije ništa neobično, taj odljev koji se događa kad neka zemlja srednje ili istočne Europe uđe u Europsku uniju, ali prošlo je 10 godina. Da, evo, prije 2 dana, čak i 5 godina, slučajno sam se sjetio i moje ostavke. Da, ne mislim od vaše ostavke, nego od ulaska u Europsku uniju, ali da, dobro, možemo i o tome. Slušam što se mi promijenilo i što imali nekog novog diskursa da. U cijeloj tome. Prvo, jeste vi primijetili da su se ti trendovi promijenili, posebno što se tiče Slavonije? Promijenili se trendovi toliko što se promijenila cijela gospodarska svjetska situacija globalno, pa onda mi sad u tome uvijek pasivno pratimo. Naravno, kad je... Mislite i na pandemiju i na rat? Naravno, i onda smo stali... Meni je jasno da predsjednik vlade mora relativizirati to, ali pazite... Ja ću konkretizirati pitanje. Dakle, je li u Hrvatskoj ide bolje, pa ljudi ne odlaze i napravila je znatni iskorak u tom smjeru ili promijenili su se ovo što vi kažete, neki trendovi naprosto svugdje je vrlo izazovno, pa ljudi 3 puta razmisle prije nego što to naprave? Pa to je ono što sam htio reći. Znači, mi, što se dogodi u ostatku svijeta, u Europi, primarno zapadna, tako mi je naše tržište rada reagira i mi smo iseljenička zemlja, ovo nije samo zbog Europske unije, mi znamo to već i desetljećima, imamo problem iseljavanja, nikad nismo uspjeli uposliti naše stanovništvo. To je ono nešto primarno što mi govorimo cijelo vrijeme, znači imamo strukturnu nezaposlenost. To je izazov Republike Hrvatske uz demografsko propadanje. I čak ovo, naravno, uvijek ista priča, to relativiziranje da smo mi dio Europe, pa je svi imaju iste probleme. To uporno ja tvrdim i svaki demograf u Hrvatskoj nije točno, to je činjenica da mi nismo iste demografske stvari, situaciju, trendove. Imamo trend zajedničkog nekog starenja stanovništva, međutim ne gube sve zemlje stanovništva svoje ukupnu populaciju. Nemaju sve iste prirodni trend, nemaju svi isti udio mladi i stari. Znači, to su razlike nebo i zemlje. Ne moraju sve zemlje imati ovako alarmantnu situaciju kao što mi imamo. Jel? Tako da, uopće, i ovo... Sad su trendovi naravno se promijenili zato što je stao iseljenički val nakon oporavka. Ja garantiram, ukoliko dođe od nekog opet nakon ove krize i koja se najavljuje još veća kriza, nekog oporavka, opet će nam dio stanovništa iseliti. Opet ćemo imati iseljenje. To je sad čista matematika i povijesna slučaj. Ovo je sad 5. i 6. iseljenički val bio u 100 i nešto godina. I polako gubimo taj kontingent. Nažalost, ćemo morati doći u situaciju da nećemo imati dovoljno mladog tog radno aktivnog stanovništa da iseljava, pa ćemo reći super, evo više ljudi ne iseljavaju. Mi smo doslovce u toj situaciji. Pazite, mi smo izgubili 400.000 ljudi u 10 godina. To je 10% stanovništva. To je strašno, jel? Tako da ja ne vidim tu konkretno zaista prave strategije. Bavimo se svakakvim vatrogasnim temama po nekoliko mjeseci u medijima, ne znam, od potresa, sveg ostalog, Zambije, djece. Među vremenu i dalje to stanovništvo i demografija je problem i ne vidim strateški tu pristup. Znači, sad ćemo, ne znam, davati neke male subvencije za studente po par 100 eura. Hrvatska. Znači, mi curimo na sve strane i držimo, stavimo prst na jednu rupicu što se tiče demografske situacije, da slikovito kažem. Tako da, ovo relativiziranje mi smo se već naučili i jasno mi da predsjednik vlade mora to marketinški određivati. Sve je super, divno, krasno, ali međutim, brojke ne pokazuju tako. Ako bar se ne vjeruju demografima. Dobro, premijer je od 2016. na vlasti. Bili ste državni tajnik, sami ste podsjetili na vašu ostavku. Bilo je vremena da se začepi malo više rupa? Apsolutno. Ili barem da se napravi neka vizija za sljedećih 10-15 godina? Nije se trebalo odmah ni možda reagirati, ali pazite, kaže, evo 5 godina ili koliko je predsjednik vlade, 5 godina je jako puno već za barem skrojiti neku strategiju. Mislim, ovo je bila jedna idealna pozicija. Za napraviti neke od tih strukturnih promjena koje zazivate, mislim, ponovit ćemo. To su bolne, ali vi morate to raditi. Mi uporno je demografija povezana s ekonomijom, mislim, sa svim. Demografsko pitanje je prvenstveno ekonomsko pitanje. Cijelo vrijeme istu priču pričamo, ekonomsko pitanje je to međugeneracijska solidarnost. Evo, slušali smo malo prije gospođu, zašto su mirovine takve i bit će sve opterećeniji sustav. To je isto matematika, broj omjer mladih i starih i radno sposobnog stanovništva, jednostavno sve gori. Upravo ta statistika, da je, mislim, svaka druga žena u mirovini, posebno žene u mirovini su ugrožene prema, znači, na pragu siromaštva, doslovce su socijalno izolirane. To su strašne brojke. I mene čudi, ja moram
ako je to predizborna kampanja gdje se relativiziraju problemi zaista stanovništva, to je vrlo, ja nekad ne bih izjavio iz pozicije predsjednika vlade ili nekog dobrostojećeg građanina, kako im svima dobro, a među, evo, imate svaku drugu umirovljenicu koja živi na pragu siromaštva. Što vi kažete na ovu izjavu 15 najrazvijenijih zemalja Europske unije, a onda ide to objašnjenje u kontekstu organizacija kojima Hrvatska formalno pripada? Što to znači prosječnom čovjeku? A dobro, to je marketing. Ništa. To je marketing. Činjenica je, ako gledate cijeli svijet, možemo gledati demografiju, da Hrvatska upada u onaj deseti decil, u 10% najrazvijenijog stanovništva, kad gledate cijeli svijet, društvo, sustav, mi smo dio te razvijene Europe. Ako ćemo gledati prema nazad, naravno, mi smo super. Ali ako gledamo prema u ligi kojoj smo, onda baš i nismo super. Ako ćemo izaći iz te lige, dobro, onda idemo sve uspoređivati sa lošima. Ali ako igramo za tu ligu, onda mi loše stojimo. Po pitanju demografije, što ja mogu komentirati najbolje, činjenica smo među 10 najstarijih zemalja na svijetu, da imamo najlošije trendove među 5 zemalja cijelog svijeta po svim negativnim demografskim procesima, znači ukupna populacija, prirodna populacija i negativno migracijski saldo koji imamo. Jel? Tako da to je ono, bespredmetno pričati jesmo li mi to ugroženi, meni jasno da to političare naše strukture vladajuće živcira to demografsko pitanje, ali mi ne možemo pobjeći od toga. Jel? Da, osim naravno pada i broja djece koja se rađaju, imamo i dobnu strukturu, to je segment unutar svega toga o kojemu također treba razgovarati. To je najveći problem. Znači, zašto je ekonomija povezana najviše s demografijom i zašto učimo studente ekonomskog fakulteta demografije? Znači, dobna struktura je ključna jer ona definira javne sustave. Sve ove sustave kojima se bave naši političari, to je dio, znači, politika javnih koji ovise o stanovništvu i dobnoj strukturi, odnosno radno aktivnom stanovništvu. Koliko ja znam, još uvijek se radno aktivno to koje nosi poreze cijeli sustav na sebi, imamo uzdržavano stanovništvo koje udio te populacije sve veće. Znači, dobna struktura ta definira cijelu priču, nema od čega da ljudi žive, od čega ćemo mi zarađivati ako nemamo stanovništvo koje radi i zarađuje. Vidite li vi u ovih 5 godina ima li išto što se promijenilo? Ima li jedna mjera vrijedna spomena da kažete ok, to je smjer u kojem treba ići? Jednom sam slušala jedan vaš intervju i kažete lako je donositi mjere, međutim u njima treba ustrajati, ne treba ih mijenjati stalno. Da ne govorim, mislim, to je stvarno i Vrapci znaju da treba generalnu klimu jasno promijeniti, jasno. Da par 100 kuna nikome neće promijeniti život iz temelja. Je li se išta dogodilo? Je li se išta promijenilo? Iz perspektive te strategije nije. Znači, te mjere su, čak nema ni ideje neke u svemu tome, neke malo nekonvencionalne mjere uvoditi, malo to, jer nema čak ni koordinacije u tom smislu. Mislim, ima ja tamo i kolega od ministra financija Primorca koji je sa mnom na fakultetu bio, pa sad vidim da uopće nisu usklađeni oko mjere za stambenu tu politiku. To sam vas htjela pitati, da. Zato sam ja dobro, tada... kaže da je to loše, ovi kažu da je to dobro. Ne, ja to mi vidim, koji ne, to gledamo sa strane. Ja vidim drugačije to jer sam bio tamo, pa s tehničke, što je njima samima problem, zašto je osnovano tada vijeće za demografsku revitalizaciju? Zato što nije bilo koordinacije. Znači, jedan ministar govori jedno, drugo, treći, a predsjednik vlade daje četvrti smjer. Jel? Znači, i tu se vidi da ne postoji komunikacija. Kako mi sad razvijamo neku strategiju u ozbiljnu na 10 godina? Znači, onda sad izađe neka subvencija, sad ćemo malo ipak subvencionirati, možda malo najam, pa ćemo vidjeti pilot projekt za studente. Kakav vraži pilot projekt više nakon toliko godina? Nema nama nikakvih pilota više. Znači, moramo provoditi projekte i strategije na 10 godina, 20 i na tome ustrajati. I uvijek istu rečenicu izgovaram, nema tu vizije jasne, jer mi se pogubimo i nažalost, očito dobro to dođe političkim strukturama, da se bavimo tim vatrogasnim stvarima, što izađe, što na što mediji ukažu, gdje gori, gdje kamere se prikazuju, gdje neko plače i tako dalje, onda tu se toga držimo, a ne radimo na tim strategijama. Pa nije ni donešena, ni ono što smo mi sami kritizirali, nije donešena čak ni ta neka strategija demografskog razvoja, gdje bi bilo raspisane neke mjere, pa dajmo i to postaviti za 10 godina, pa će neko nešto donositi svako pojedino ministarstvo, ako niko drugi. Tako da, bilo je iskoraka, to sam rekao, za ove rodiljne roditeljske potpore. I to je jedino što ta financijska mjera se najviše prepoznaje. To se nešto povećalo i to je zapravo bio jedini zakon koji sam ja... Dobro, ali ja isto tu ne razumijem zašto tih drugih 6 mjeseci se ne može ugledati na neke druge zemlje pa dati recimo 70, 80, 60% nečije plaće. Pa ne, trebalo to delimitirati. Mislim, to doista penalizirati žene koje ne znam, imaju malo veću plaću, rade i što? To sam ja više puta iznosio, što se tiče, to je samo mal dio priče, cijele pronatalitetne i ostalog.
znači novčani poticaj u sklopu jednog zakona, jednog prava, jer se inače na tom temelji cijela demografija. Što se tiče delimitiranja, vrlo jasno bi se moglo uz malo još sredstava financijskih delimitirati, jer je nažalost najveći prosjek, najveći dio žena koje rađaju, mlade žene, nisu u tom gornjem dijelu viših plaća nego u ovome. Znači, ne ide linearno povećanje na trošak proračuna. Prema tome, delimitiranje je svakako nešto u čemu će se ići prema naprijed, a i mislim da je ostatak Europe ide u tom smjeru usklađivanja poslovnih obiteljskih. Je li ima ona direktiva? Ali da vas pitam jedno važnije pitanje, da se sad ne pričamo o svakoj konkretnoj mjeri. U čemu je bio problem? Neznanje ili nedostatak volje kad ste vi bili dio tima? Dakle, u čemu je bio problem? Je li to bilo da idemo raditi nešto pa ćemo im reći da radimo, a ne radimo? Ili je bilo ovako vrlo plastično? Ili je bilo ne znamo pa ajmo mi tu nešto? Ili što, pa mogu biti, ja sam išao 100 puta već to ponavljao i govorio, to znaju i sami ti ljudi koji tamo dođu. Samo se neki bolje malo snađu od nas koji dođemo naivno. Što, to nije svijet? Nije u fokus? Prvo, to je na kratki rok, svi gledaju. Ti političari su već dobro valjda izbaždareni, znaju da na 4 godine ne mogu promijeniti svijet, pa odmah ulaze sa figom u džepu, ja bih tako to rekao. Ne postoji koordinacija, hoćete od razine taštine pojedinog ministra i predsjednika vlade do toga da ne, znači kako ću ja sada tebi doći, to sam ja vidio problem. Ja kao državni tajnik jednog ministarstva ću ja doći ministru i sad reći, sad bi mi trebalo 100 milijuna kuna, poćeš ti to za demografsku mjeru. Prvo, neće to tako funkcionirati, broj jedan. Broj dva, treba naći ta sredstva u ministarstvu financija. Broj tri, onda će on to htjeti prikazati, to njegovo. Znači, operativno, ja sam uvijek govorio, stekao sam tu jedno iskustvo nekonvencionalno provođenje demografskih javnih politika i sam vidio, aha, čekaj, imam malo problem u aparatu cijelom prije nego što donesemo genijalne mjere. I to oni sami znaju. To ću vam reći, evo, javno je bilo, ministar Primorac, kolega, kaže da on nije znao za što je rekao ministar Bačić. Nije da on to namjerno, njima se to dogodi i sad će to biti naravno onda. Ja sam rekao, ok, može biti, mogli smo se dogovoriti. Kad svak gura svoju priču, ja sam tada imao situaciju sa ministrom građevine koji je već bio Štromar, ne znam, pa smo mi imali svoju Mijenjaju priču. Se, moram da, pa ne možeš više pratiti. Ja sam tada imao situaciju, vrtić je naša mjera, naš razdjel, na jednom on to promira kao svoju mjeru. Nije bitno, sve to utjecaj vlade, ali ne možeš. To je bitno. Ali bitno je zato što je bitno da je demografska politika, a ne neka pojedina. Znači, treba raditi na toj priči senzibilizacije. Senzibilizacije. Dobro, za kraj jedno pitanje. Vi ste dio udruge ZRIN, dakle znanstveno-razvojne inicijative. Treći put, vidite li tu nekakav prostor i vidite li se u tom? Teško pitanje. Često ga dobijemo u zadnje vrijeme. Posebno, nemo što skrivati, važe čovjek. Kad bi znao da će pa se nešto... Pa prošli put kad smo, prije par mjeseci smo, ne znam, da razgovarali. Ne ustručavam reći da čovjek promišlja o javnom pa dijelu. Jednom sam bio u javnom politici, nije da te čovjek ne razmišlja kad bi ima neku garanciju da će se nešto moći promijeniti i da će se recimo barem moći u te javne strukture na neki način svojim djelovanjem ili djelovanjem još pojedinih ljudi uspješnih i moćnih, privući barem stručne ljude u tu istu vladu. Sada, znači, još ste idealist? Jesam. I ne uvijek će biti idealist, jer drugačije ne može. Morate ono tući na mjesec. Ako ne dospite mjesec, bar ćete završiti u zvijezdama. To je neka moja uzrečica. Ne možeš drugačije. Moraš biti idealistički malo gledati, jer kako drugačije privući? Evo sad, jučer sam bio na nekom podcastu s mladima, sad idem neki sastanak s mladim udrugama. Ima još mladi koji bi možda htjeli nešto raditi, ali oni kažu sami, ali mi ne vidimo tu nekog smisla. To je što mene plaši. Da, pa im želite to ponuditi. Vama hvala, gospodine Strmota, i pratit ćemo jasno vaš rad. A mi sada idemo uživo na sjednicu vlade da čujemo što ima danas za reći naš premijer.